ostao sam sam i mojih kolega sa voditelja ili ko voditelja nema. Imali su neke obaveze i ja sam ovdje sad u prilici da budem sam sa mojim gostom koji je ko, ko ga želim da predstavim u jednom drugom svjetlu, dakle u on, onom kakvom ga vjerovatno mnogi ne znaju. Dakle, gosti Nebojša Vukanović i narodni poslanik po zanimanju, ali sa druge strane i youtuber. Pa hvala na pozivu i uh, Marko, moram reći da sam zatečen, impresioniran. Uh, prije svega vidi veliki trud i studio je prekrasan. Moram reći da se dušen na vašim prostorgama i stvarno želim dosta uspjeha u radu, u vašem projektu. Biće, biće ovaj, vjerovatno te ovaj prilike i malo smo pričali o toj produkciji koja se širi sa, sa dosta ovaj, ljudi koji vode svoje emisije različitog tipa. I da kažemo sad ovaj moment, ti si prijavio onako po zakonskoj obavezi one svoje prihode u imovinskom kartonu i onda smo vidjeli onaj honorar koji je otprilike veličine i plate ovaj, koju primaš, ili tako nešto, ili malo manji, ali to je znači prihod koji imaš od youtube -a. Pa ja sam YouTube kanal otvorio 2011. godine i napravio svoj blog. Dotad sam pisao pa pošaljem neko pa neko objavi neće i imao sam tad ambicije da budem kandidat sa gradonačelnika 12. i već sam imao ta društvene mreže, nisu ni bilo prije 12 godina, nije bilo pametnih telefona, kuće bi čital računaru, tako da nije bio utjecaj kao danas, ali to nekako sam bio pionir, ne znajući da će nekad biti ovakva moć, da će YouTube i blogovi potisnuti štampane i tradicionalne medije po prilično drugi plan, jer je ključna Brzina reakcije, nešto se dogodi i za pet minuta, je to dostupno, mislim kad gledate nekad informativne emisije čekate par sati ili novine čekate sutra dan i oni gube jednostavno mojim će vremenom izgubiti trku. I tako sam otvorio uh, svoj blog YouTube i nije tad bilo ni zamisli da to može na ne, bilo koji način da se monetizuje. Ali mi je bilo dobro da mogu imati nešto gdje bez cenzure mogu objavljivati sadržaje i, ovaj, i sam YouTube tek 2019. godine i tad je to bilo više nego pristojno. Počinjalo je po recimo 200-300 dolara je moglo da bude mjesečno kad se počinjalo, međutim onda je to postalo ozbiljnije. e u Narodnu skupštinu sam ušao nakon sedam godina rada 2018. imao sam ukupno 3 miliona pregleda i oko tri hiljade pratilaca. Sada ih imam 93 hiljade i skoro 94.000 pratilaca i mislim preko 83 miliona pregleda. Dakle, Narodna skupština je uradila svoje i nekako je bio, moram reći, tačka preokreta onaj koji je nastao spontano kao stvarno sam bio poprilično rezigniran činjenicom da je neko koji je pravosnažno osuđen zbog pedofilije je mene tužio jer sam objavio njegovu presudu i dobio mi na sudu pravoslažno izgubio sam nešto tripet i to je stvarno bio vrhunac cinizma sud sudija oko me neko koji je stvarno pravo, nego što je biti mene nisu bitna, bio je političar koji je osuđen pravosnažno za dječju pornografiju, snimao je neke djevojčice ne. i to je objavio e, i bio je to veliki skandal i zamislite odmah tuži jer ste objavili presudu koja je naravno istinita potvrđena. I onda sam snimio onaj video sa kadijama, tad sam se nekako iz početka kad su išli ti borba na sudu, uvijek se išao pošto legitimno On napiše to odgovor pa se žalite okružnom sudu pa platite jednu kaznu pa idete na vrhovni pa sve mislite bit će to, neće to biti hajke. Međutim kad su oni prešli sve granice i taj mjesec kad sam objavio taj ne znajući na posao, to je sve bilo spontano. Ja sam ih vidio i čekao sam to deset i slučaj, na kad... posao sa kadijama. Na posao, da. E taj prilog imao već imam preko deset miliona pregleda na Facebook video koji je mnogo, mnogo se više gleda nego youtube Ima i na YouTubeu, mislim sada preko miliona, milion, milion, preko milion. I taj mjesec, ne od tog videa, već uopšte tada je kanal doživio jednostavnu ekspanziju. To je bio, bum, regionalni. I odjednom je samo vidite, svaki dan raste broj pratilaca po hiljadu. Nešto trebali ste godinama raditi, da dođete do tri hiljada, onda za dan dobijete hiljadu dvije pratilaca. I taj mjesec, dobro se sjećam, da sam, uh, nemojte me, uh, prijavio, nešto je bilo, oko 4.000 evra uh, poreza sam platio. Kad sam plaćao porez, nešto je bio sajt YouTube za mjesec dana ukupno, takva je bila ekspanzija, to je bio rekord, naravno nikad nisam plišao ni blizu, zgotovo 8.000 maraka, a platio sam kaz do 1.000, tako da sam rekao... Znači, prihod je bio 8.000. Pa Aha. mislim, taj mjesec do rekorda 8.000. Inače, do sad sam zaradio na YouTube-u, mislim nešto oko, pa evo sad mogli pogledati, ali nešto blizu, YouTube i sajt za proteklih 4 godine a... oko 50.000 eura. Uh -huh na što se plaća porez državi svakog 20. van je bio da banku, vidim koliko je nekad se plaćao kad sam krenuo 10%, a onda je sad 13%. I da li je istina kad se desio taj slučaj, evo sad, pošto ćemo pričati o opuštenijim varijantama, ti si priveden i ti od policije tražiš, pustite me samo da objavim video da trajim telefon, da ja objavim video tako je, kako sam ja njih. A možeš pa u pa ja zatvor? ne ja bih mjesec znao zatvor, ne bih vam taj njihov onaj sliku očaja, kad ga pitali, jesi li ti pošten čutiš? A to su, znate, strah i trepet, vrh suda i policije i nikad niko njih nije poprijeko pogledao. To su ljudi koji su uvijek bili tokom komunizma i posle komunizma uvijek su se klapali, uvijek su bili na vrhu i oni su mislili da su nedodirljivi da su imali su ovaj mogu slobodno reći da so oni so smatrali, da so nedodirljivi. In verjetno jih nikoli nikoli javno ni ponizil. In ja mislim, da ne bi vam ta, ne bi vam to bil prvi put, ampak vi nimate drugega načina borba, borbe in odpora. Jaz bi verjel, da mi in danes trije zdana v zaporu, pa kao da odete na Havaje, samo da jim na bilokoj način e, dokažete in pokažete, da ne mogu da vas zgazajo polizi, što je njihov cilj. A inače, tad me policija privela, policajcu su bili jako korektni, bilo mi je krivo što me hapse, ali su morali dobiti, oni su odmah zvali načelnika policije, odmah se digla, kao i sad kad smo blokirali zbog ovih radnika u vatrogasnih, što sam parkirao auto, isto maltretira čovjek, ljude koji imaju djecu, porodicu, četiri djece, i on jednostavno kaže, ja ću ostaviti bez posla. Neki žali se ti sudu, znajući da to neće biti gotovo godina. Znate, ako neko ima četiro djece, ako ga vi ostavite bez posla i bez plate, dok on to dobije na sudu, porodica se raspada i nema niko pravo da maltretira bilo koga drugog. I onda sam parkirao kola, ponovo je bila neka nevjerojatno madredna situacija, ali moram da kažem da 90% ljudi u policiji cijeni i poštuje to što radi. Policajci su bili tada vrlo profesionalni, i sjeća se kad sam bio I unutra. je krivo bilo. Bilo jako krivo i ovo je kao Ružićeve majka što se te ja hapsio gdje baš u moju smjenu, ali tako vrlo simpatični dragi ljudi. Inače, ova 90% policajaca koji rade ovaj posao težak na ulici, to su čestiti ljudi, vrlo se ponašaju korektno, no težak i posao, lovovski rade dobar dio posla, no problem je u pravosuđu i problem ljudima koji su vrhu policije, oni su nekako izvrt kriminala i korupcije devijacija. Uh, da krenemo od, od nekog početka. Ljudi koji te znaju kažu da je geneza tvog sukoba sa sistemom počela u djetinstvu kad ti nisu dali da upišeš muzičku školu. Pa još i znači, prije toga to bio sam, <laughs> to moj pokojni otac je bio u penziji i majka je radila u Šipadu i imao se jedno društvo, evo je, je, danas bih pozdravio, baš jedno lijepo društvo koje su čuvali to je 20 kusur godina posle mature. Uvijek se družim, imali, bio sam odličan čak koji nimao nikad nikakvih problema i tad koji je bio odličan čak ide na engleski, oni loši idu na ruski i na francuski. Naravno, <tosim> ta, jeste, tako je to bilo. Nasu, podjela. I ak, jeste, uvijek je ta bila i, podjela. Ali zanimljiva je podjela po jezicima kao ovaj napredni evropski zanimljivi. A, tako je to je to bilo negdje još krajem 80-ih. I onda ovaj, naravno iz muzičkom školom nisam mogao upisati muzičku školu. Pa ovdje na fakultet dobijete stipendiju iz Rogovske vlade. Kod nas naravno niste mogli niko kurisati za bilo kakvu stipendiju. Uvijek ste nekako bili uh, staleški, vaš položaj staležu od toga koliko imate nekog bogatstva ili su vam roditelji, neki obični radnici ili su direktori, tako su vas a i danas je to još možda primijetnije nego u to vrijeme to me jako oblikovalo i oduvijek se, se borio da ne morate gledati nekog staleški košta šta pripada ako je to bitno, mnogo dobrih ljudi Uh, koji su i sposobni pa i obrazovani nisu bogati. Niti je bogatstvo i neke mjerila uspjeha, posebno u današnje vrijeme kad je potpuno izopačeno pa ljudi sa vrlo ovaj, možda imaju neki talent i dođu do bogatstva, ali nemaju neke moralne skupove norme. Mnogo je mnogo je ljudi koji su na vrhu, a ne zasluženi su. Nekako... Je to ovaj, osnovna muzička škola? Jeste, jeste. I nisam ni upisao muzičku školu, ja sam namjerno kasnije se trudio da ne učim svirati gitaru. Pa i recimo istoriju sam upisao. bio sam jedan profesor, dobar je bio profesor, pokojni Žika, Gađa, ja bih rekao znao odgovarati. mnoge je sa stvari radio iz inata i Prkosevo, sad možda to nisam mm. ne govorio, ali recimo i u gimnaziji, ja sam prosto čitao istorijsku biblioteku, pa ne znam, to do detalja bih znao odgovarati knjige koje nemaju veze sa gradima to je bio strašan profesor zbog da sam volio istoriju ali nikad nisam imao pet istoriju kod Žikega čuvijek četiri na pet jednom sam odgovarao čitav čas, drugi svjetski rat, pa i sad se sjećam, Messerschmitt i avioni pa bila neki tora, najveći top 4000 mm, pa ko su komandanti, pon Lep, pon rušte, pon bok, uh, pa ovamo je bio naravno kod Rusa čuveni Žuko koji je napravio kontropazivu i znao sam čak uh, kom profesor, imena kombinara. I onda kaže ja koji su pet. bili, ne, koji su bili, koji je živio u, u Sparti, Spartijati, Heloti, koji su, koliko ih je bilo, mora se istorija sva znati. Pitao se četiri kaže, prvog šta sam dobio četiri na peti, tada sam, ovaj, uzeo spušku, malo je ružno piče, dakle, uzeo za spušku, onako koje trga udare glavom u tablu i zašao vani. Tad mi je to bilo, jer vi bi se spremite, odgovorati čitao deljenje, gledali se, svi smiju. I četiri na pet. I onda sam uzeo i radio sa maturu i upisao istoriju i geografiju i sretan me profesor govori šta ti je bilo istorija i geografija nakon dvije godine rekao boga mi geografija <laughs> naravno ovaj, pokojnik Gađa kaže bio je dobar ovaj, možda me na taj način motivisao pa sam zavolio istoriju. A, ajde, spomenut ćemo i taj dio sa fakultetom, ali znači naučio svirat gitaru i šta, kako si učio svirat gitaru i šta ti je bilo omiljeno? Pa svi omiljeno mi je bilo dugo mi lebisol. to sam ako volio, to su, ovaj, što bi naučio svirati, ja inače u, ostao sam u 80-im i dalje volim da slušam, uh, najomiljene su mi grupe Queen, Freddy Mercury, ne i volim slušati posljedno dok vozi nekad ovako... Uh, uh, Michael Noflera i Daj sreće, to mi je, i Queen, to su mi jako omiljene grupe, taj rock and roll 80-ih, to mi je bio omiljan. a kad smo otišli na fakultet, je bio jedan Ivan Bojić, da ga pozdravim, ako bude gledao, on je bio košarkaš, uh, studirao je sa nama i dobro je svirao gitaru, on i Dragoslav Boman su znali svirati gitaru, da je bila čitava soba, koju je Rade Savić i ja i svi sam pomalo učite i svi gitaru zakupio sam svoju gitaru, bio se nako poprično do sada, piše makorde pa bi crtao solaže gledajući njih, skicirao pa onda ostane sam sviram i tako sam naučio spire gitaru i bilo je to baš lijepo vrijeme dok se nije tad bilo pametnih ni bilo kakvih telefona, da. bila je to druga vremena studentske žurke u gitaru i druženja, to je bilo stvarno prekrasno vrijeme. U kom, kom momentu se dešava ta priča koju spominju iz Trebinja, ti si uh, imitirao Elvisa jel, k, št, u, na nekom nejavnom nastupu, je to bilo nešto? A to je bilo neko glas, srebnja pjevanje pa sam jeste imao sam... Imao, nekad sam ja nosio, zanimljiva <laughs> anekdota iz Nikšića, nekad sam nosio velike solofe, nikad nisam pio. Imao sam velike solofe i imao sam frizuru, volio sam Elvisa prislija. Ovaj, Pretty Woman mislim da je bila stvar koju sam tada izvodio. Pjevali to je bilo Bim kafić, a, sad je to bašta u kojoj se nalazi, bio je jako popularan, kad uđete u Trebinju, stari grad u Zidine, desno, sad su napravili četvorka, čitav niz kafića, pa ono ovdje šumici, kad ulazite, ne u tunela, već na drugi ulaz u stari grad u Trebinju, tu je bio kafić Bim, koji je ime po pokojnjem Bobu i Mišu Šekareću, koji su tragično izgubili život na početku rata, pokojnjem duši, znači bili Pokojni Mišo je bio strašan i sportista i radio kod mog pokojnog oca pa se ga znao dolazio kući. Bio je karatista i sportista, dobar čovjek. Kada to je tragično, tragično izgubio je u centru grada, njih dvojice su braće poginula za jedan dan u nekom tragičnom događaju i ta je bašta bila vrlo popularna. Tu se organizovalo pjevanje, tu sam i ja nastip, nastupao Ovaj, a jednom sam nastupao... Jesi imao onaj čitav pa vodeštvo, imao, ne, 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 nego je bilo samo je vizuelno. A eno je bilo najbolj, zlopi, ne zna, da li još, sled, to je bilo 90-ih, konec 90-ih, začetek 2000-ih in bil je, bilo, zlopi je dolazil v kaletama Slovenske plaže v Budvi. I to je bil eden festival, bilo je par večerih, kjer smo mi, tako je bilo, bilo je več, ne samo svirka, nego onako je bilo. zezanje, onda sam ja svirao gitaru, on se oduševio, pa odešao išao prosao, ne da ga, mi, kako zoveš Vuka, lepi Vuki. <laughs> I niduće, kad dođeš, došlo nam je lepi Vuki, jeste. Ali što se tiče frizure mora bi jedan vas zdravko, Đeli, zvali smo ga Šurda. on je bio ovako, puno imao, je, bio ako se dru, druže, druže ljubio, se, treba bio, želio da izađe s jednom, Djevojkom, ona je bila u paru, pa je mene zvao da ja to tom drugom djevojkom Da animiraš na da li možeš ostati sam. I to je bilo bombardova, je 99. zanimljivo. Bio je po, popularan Montenegro pub i svirala jedna grupa uh, ajde, mogu sad da se sjetim, svirala s dobre stvari i u deset treba da bude fajno, zapravo i danes. Ono, odmah posle bombardova ljeto 99. i oni su te je bila poznatna pjesma de od koga de Dejo, Dejo, Dejsta. ma e jeste. I čitava publika traži na biz da se to pjeva i samo vidite jednom oni su na bini iznad ulaz i samo vidite policajac kako se pere oni penju u specijalci i čupa trga iz miksete, prekini, prekini tu su nas asistirali i zdravko nije uradio, dobri zdravko to što je čekio, gori, ajmo na još jedno mjesto da se auto neku stojedinicu koju sam kupio negdje što sa 19 godina i stvarao kamione, kupio to prvo auto mi koštalo 700 baraka, to mi je bilo vrlo drago auto i odlazimo u kočane ovaj, tamo pored jezera u Nikšiću i tamo u jednoj porodičnoj kući je bila kafana i dole ulazimo crveni oni stari kastfoni boka setaši i unutra zapodena Biljuška i okreće Sinjan Pašić. Sinjan Saki ispjeva pjesmu i unutra je bila atmosfera pije se, znate kako se pije u Nikšiću onako zadimljeno 12 uveče. Pri tome je to daleko van grada, je Pa km, desetak. I mi sad dolazimo s roke roll idete, ali to da imate sve ostalo zatvoreno gradu nije se moglo. I on kaže tu dolaze neće tamo svratu jedno sve osko nasilje počne ulice i zamislite ja sad dolazim tada ovako sam nosio preko sakoa košuju preko ogromni solofi i kosa naprijed. I nosio sam menđušu i pio gusti sok i sad oni su pravi slavili rođendan pa čašćavaju, pa čašćavaju nas, pa čašćavaju i sad me svi oko gledaju, nema udara sina Sakić, ja ne pušim i pijem gusti sok, svi ostali piju, piju neki alkohol, ja i vozio, ja nisam nikad pio. I krenemo nazad i oni kaže, Anđeliću, prati taj gazda u kafane nabije, znate kako su. I mi ulazimo, čekamo, ođujem ga u autu, nema ga, dolazi zdravko, kaže, u srća, kaže, pa sam bio tu. Rekao mi je gazda, vama svaka čas, Anđeliću, ali ono ga riri, što pije gusti sok, nemoj više dovoljiti da, da mi ne gadi goste. <laughs> kao ona grupa vampiri, si on su imali taj stil. Pa vampiriri, on su imali stil, veliki solopi gore kosa. E, ne kaže, nemoj da mi gadi goste sa ni gusti sokom. <laughs> Uh, studirao si u Nikšiću, istorija i geografija, to je sis, ovaj, spojen, spojen program. A kako izgledalo to, ovaj, šta, šta, ste, kako ste se zabavljali, ovaj, ja znam onu tvoju priču da ste zvali Miraša Dedeića na telefon, ovaj. znači to ispričati. je bila studentska zabava. To moram ispričati, ovaj, nisam to nikad pričao javno, ovaj, najdaj se neće zvučati blasfemično mogli će to protumačiti, drugi našta lopuštana emisija. Dakle, to je tek kad se pojavio mobilni telefon. To je bilo ono prekrasno druženje koje je nevjerovatna bila ovaj, među studentima. tad nije bilo nekih klasnih razlika. To je odmah bilo posljedatno vrijeme. I moram se sad reći da je prema nama Hercegovicima i studentima iz Republike Srpske bili smo potpuno naravno sa onima iz Crne Gore. Tad je većina ljudi upisivala fakultetu u jer To je bilo najbliže Pale su bile, Banja Luka je bilo predaleko, nije se ni mogli ići preko devedeset 97. morati u Beograd i moja generacija većinom su pisali Beograd, meni je bilo najbliže I tad otići u Nikšić i ja sam to ljeto kad sam pisao fakultet počeo da stovara kamione kod Buđena i odmah sam upisao godinu 5. juna, dobro se sjećam, na početku ispitnog roka došao kući i moj pokojni otac je nekad bio u hladnjači bio neko šef računovodstva, vodi neko stovarište i kod njega radio Veljo Buđen i sad kako je Veljo kod Bog oca i ja je stovara kod njega i bilo je to pristojno, ovaj, 20 maraka je bio šleper i ja sam, a i radio sam svaki dan, i Bogom se zaradio tu sto jedinicu, bio sam prvi s sa autom u studenata, ta, ta je sto jedinica bila pojam, neka stara komforta i bilo je druženja, svirke, kasnije sam otvorio u toj sobi prodavnicu, soba 203, pa se nešto farbo se ispala kao pink market i to je, tu sam nikad doživio tako, evo možda sad, ali nikad nisam tako lagodno živio, jer je koštalo, kad je uveden euro, bila je hrana i spavanje od 20 do 25 eura. A jaz sem v toj prodajalnici nekoč zaslužil, kad je kiša dan, kad ne izlaze študenti vani, imel sem ne znam, krickalice, sladko, čokolade. To, tvoja lična prodavnica, ti si imao neke... Prodavnica doma pitao, ga, direktora mogli otvoriti prodavnicu, trebalo smo mi pare ide za Ameriku i u kući otac i majke rekli, otišao ti je pranđe cimo, nikad se nije vratio u San Francisco, tako ćeš šiti, šta, vrši završi fakulte, šta će ti Amerika, trebao si ići ono work and uh -huh. I tad sad doživio na svojoj koži, to sam nedavno govorio u Skupštini, pa ćemo se vratiti za viraša. Ovaj... Ode u ambasadu i pita i šta ti radi otac i majka situacijima od imovine sto jedinicu. To je moja imovina Otac ima kuću i vadili smo tad neku dnjivu koju imamo ispod zemljište sa pokonistricem stricem i majčina, majka Vilo Šipa došla u Stečaj i napisali joj da ima prijemanja 150 maraka, nije ništa. A otac imao penziju možda oko 200 nešto maraka, to je bilo 100 dolara. I znači realni prihod izbijeli 100 dolara, 150 pedeset novina 100 jedinica stara 20 godina. I kad su pitali odmah, znači čim sam i sa, sa opštiju, ona je rekla, joj, vi niste student, imate problem s indeksom. Ja govorim, vi morate, govorim, čuješ, kakav problem s indeksom, vi možete sad nazvat, ako nešto sumnjate, ne zovite, pa provjerite. I ona kaže, žao mi je vi, mi moramo imamo pravo, vratite nam. Ja već bio posao u New Orleansu, Bourbon Street, već sam se bio raspitao, mm. prošao je bila jedna matika, agencija iz Biogada, i moje dosta društvo otišlo i tad sam, aplicirao ponovo donio sve potvrde i oni kažu ne, vaše imovinsko stanje u porodici ne garantuje da ste svi vratili. Ako se promijeni imovinsko stanje i izbacili smo me sad, tad ja govorim ne, vi morate, to je bila neka tamnoputa puta koja je radila tu za šaltra govorim, ne možete vi tek tako mene, ali mi sad ja se mučim, platio kartu, rezervisao, platio novac, dobio posao i vi mi kažete sad, ne može, imam se ispunjavam uslove. I onda su oni mene Makar samo pala dugme, samo pala dugme, došla su dvojice, zbacili me vani. a sam ta sliče od Alpačina, znaš, rekli neki, neki bio sličan pa Al pravio pravio o problemama, pričao o mojim kolegama, kaže, nema bi ko nego vukan <laughs> po temperamentu. Znači, to mi je isto teško, teško mi je palo, nije što se izgubio novac, nego stalo neko, čiji ste što vam radi, otac u penziji, ti si odmah nekog niže granga. Pa što ima veze, uvijek, i ta, su gdje su vas tako, nežalost, i danas je to društvo u kome se gleda vaš, vaša staleška pripadnost, pa kakav ste da vi da li ćete dobiti šansu ili ne i, I to, od, od to je zemlje bilo koja važi za zemlju slobodu. A da ali oni gledaju neko ko ako vi sad aplicira sad rekli kako ne tiš se vratit na sjednicu sad bi mi dali vizu imaš mistoja novaca a da sam i sad ne zaposlen rekli bi otičeš neće se vratiti pretpostavljam da oni to gledaju na taj način e sad što je bilo s mirašom pojavio se to je bilo da, znači, da, da samo uvedemo, to se, vra... vraćamo u so, se u soba u domu u koja u je bila mjesto okupljanja oduvijek mi smo tu bili dvoje nas je zadužilo sobu uvijek nas je spavalo najmanje četiri petero ja i grbi bi spavali razumiješ i, e, rade savić bovan dva leka, znači, i tri, pa dobra. tako jedan spava na stolu jedan na podu imali smo one dušeke dakle snalazili smo se uvijek je bila soba kogo god dođe niko ne bi bilo je sve se dijelilo imate dva bona za ručak nas je trojica ovdje uzmemo dva ručka pa podijelimo to je bilo jedno prekrasno vrijeme mnogo mnogo baš je bilo Uh, mnogo više solidarnosti među, među, ljudima i mnogo je bilo drugačije bio odnos. I u crnoj Gori i u Nikšiću poselu, kad nađete neko ko je, što, ka, ka je pravi čovjek, možete se njemu spustiti na konop. Ima ljudi koji bi vas prebili na ulici, kao i svugdje. Ali kad nađete da neko baš čeljade, onda ti ljudi su, i danas ima sa njima je prilika da pozdravi neke iz, iz Nikšića, s sam, kojima sam studirao tu ekipu i sad se čujemo. Tu ima i Podgoričana, je li? Pa I je bilo je Podgoričana, nisu bili u su oni putovali, ali bilo iz Berana, Ja sam uvijek volio, tad su bile kod mene rasprave, dođu iz Cetinja, dođu iz Vasojevića ili iz Šavnika. Odmah su ovi Srbi, ovi Crnogorci, kreće priča o, o istorijskim događajima i tamo. Ovaj, posebno su mi, recimo, da ne, sad nekog nističem, ali bilo je bilo Grba Radoslav Đed, koji je bio tu drugar iz Pjevalja, Evo Ivana sam spomenuo, Boman je sad u Beogradu rade, sad već prije druga Trebinja toliko vremena, pa onda je bilo tu braća, Janko, Janko smo ga zvali, i Šavnika, znate kako su to ljudi, to nevjerojica smo prijatelji, to su ljudi koji se nikad ne mijenjaju, nevjerojatno čvrsti karakteri i mogle, možete se spustiti na uže šta god da treba. Zato sam ja ovako i vezan poprilično za Crnu Goru i moram reći da sam i kao student obar u Crnoj Gori dobio, iako je tad bilo na vlasti, to je nevjerojatno, ali nisam nikad dobio nikakvu stipendiju iz Republike Srpske, niti neki prevoz, niti ništa. Nije tad bila su druga vremena, a kao ponajbolji student bio sam među pet studenata koji su dobili stipendije Gitar je novina najgorniji sprat gdje su bile sobe sa kupatilom. To je bilo pred kraj studija i ja sam bio jedan od tih prvi 30 studenta koji su gore otišli, ali mnogo je ljepše dole bilo nego to gore sterilnije. Da li je bilo mnogo bolja komunikacija E, onda smo mi kako je bilo tako druženje Intenzivno imali smo jednog blaža znači, Koji je bio svešten i vraćamo iz, se na miraža. Zanimlj, zanimljivo je reći, znači može da se svira muzika Da se pije, da se druži s Ulazite, sve. Bilo je Sve može I onda ne znači, znate više šta, šta ćete Bile su sobe, dakle, muške i ženske Na jednom istom spratu bila su kolektivni WC Nije bilo svaka soba nego znači, imate na jednom, ne znam PVC, tuš kabine i umivonik i svi ste tu, to je bila stala komunikacija, vrlo lijepo je to bilo, pre, prekrasno U nekoj druženje. situaciji uveče, vi već ne znate šta da radite i onda radite Morali šta. Morali i tad je bilo, ovaj, bilo, je, bilo, je ovaj, bilo je žurke, ali si moralo poštovati, bili smo dobri Aha. sa i sa ovim stražarima dole, je bi jedan ostaje sličan meksikancu bilo je baš je bila drina jedan portir jedan je bio major koji je bio u vojsci šest mještaja, on je bio ovako malo stroži u istali su bili prema nama jako korektni pa kažu malo smanjite bilo je čestih dru, žurki i druženja Ovaj, ja sam se prošetao kroz fakultet, nikad nisam učio, sad recimo žurka 20 tu, ja imam sutra ispit, ja mogu ponavljati, ništa mi to nije smetalo, svaga lama okolo. Nikad kao student nisam bio u čitavnicu, nikad, nikad nisam ušao u čitavnicu. Jedno sam ušao pred kraj, pospite me šećero, čisto onako iz zezanja. E, i tu je dolazio, naravno, i smo mi bili, dakle, došli smo iz Hercegovine posle rata, veliki je patriotski duh u vama, i tad počinje da se javlja one dakle ekstremizam crnogorski koji je bio antisrpski rastrojen i bio s nama jedan blažo ja dobar dobar čovjek sad mislim da je sveštenik u Nikšiću koji je dolazio s nama se družio tako bi se upoznali na liturgijama i on dolazi kod mene kaže Vukane, našao sam broj Miraša Dedeića ali meni se ne javlja pozna broj ga ti zvat to su bili oni telefoni veliki ogromni bilo prve ima 800 prve generacije to je možda neka 2000 ne znam druga treća i ja nazovemo mi, sad puna soba, nas desetak, i zvoni telefon i javlja se Mirašik, pomaže Bog, ko govori Bog vam pomogu. To češnjejiši je Črnogorska, ja gospodariš, on govori jeste, jeste, izvolite, Mitropolit Mihajl, on se obradao, jeste, o, ovdje neko jedan pobornik crnogorske pravoslavne crkve, ima neke, neko, nekih nedoumica, samo pitajte, pa rekao, trebao bih se ženiti, da li je vrijeme posta, pa ne zna može li, kaže on, mo kako, ne može, toliko ima odredama u kanonu, rekao, smeta li što sam izmiješanog brak, kaže on, kako, pa rekao, i otac i majka su mi crnogorci, samo rekao, otac mu snima, nijek, samo je bitno da se nisu dva krsta miješala, sve može kod njega, govorim, a smeta li što sam osunećen, kako sam ja to rekao, svi su prasnuli u svih. a Miraš govori, skoto čemu se radi, kaže, me čini da glavu, ispušta mi telefon, tako je bila, prvo aj jedina komunikacija komunikacije to da ne bude bili smo mladi, tako, nestašni, ali to je bilo naši mali nestašljici. I razgovori smiraš, a nije tad bilo snima, ali vjerujem da bi to bilo hit. Spomenuo si da si radio ovaj, te fizičke radove, da si imao problema nekad s gazdom, nešto nisu ti plaćali, ali me interesuje od tih poslova kad računajući da si da si radi u prodavnici na, na, kad se vraćaš u Trebinje, dakle čini mi se da si započeo i sa nekom farmom svinja ili tako nešto. E, prvi novac u životu koji sam akumulirao bio je otvaram tu prodavnicu da bi zaradio para da ide u Ameriku i prodavnica je radila mimo svih, bila je hit, pa su tu dolazili ovaj kupovao sam i tad sam upoznao kako ima dobrih ljudi, bio je neki Đurković market u Korčarima, tamo je na izlasku prema Podgorici i uh, ja kupujem i neki me primijetio i govori šta kupuješ ako imam prodavnicu u domu. Prvo sam pitao direktora, kaže on možeš držati to improvizovano u, u domu, ali ne može samo unositi robu dok smo mi tu unosi robu uče. Tako je, voći ujutru po robu, držiš je u autu, tu je parkirano dom braća Vučiniću, i sad često svratiti tamo do pozdravim kuvarice i Javice. I ovaj... I ti Đurković parketom kaže odmah imaš rabat 6%, ja nisam ni znao šta je rabat. <laughs> I onda kupujem, treba da idem, kupiš paket smoke, je bio sam deset, otvorite taj paket, to je, i onda unutra smo stavljali za nagradu kupio sam, ove prve nagrade su bile, e, kupio sam, moram više jedne anegdote spričati, kupio sam, ovaj bio, ovaj, one kao kupite koverte i blok i napišete Marko Šikulja, sloba 309, kupi za 2 eura učestvo nagrade, ubaci u paket. I onda se paket otvara i bile su nagrade, ne znam, 50 eura, 30 eura i ropne nagrade. Jedna je bila, pa bi se mi izrezali, pravili bi šurke dole u bifeu, imam mislite fotografije. Ova, jagoda paket kao sok od jagode, velika čokolada od jagode i kondomi s ukusom jagode. Znam da sam tad, ova, znate, nije bilo kondomata, pa vi kupite da imate u prodavnici kondoma i sad dođu u čin, vide tu djevojke, dođu daj mi koma, dva, tri, i sad je to išlo, znam da sam jednom išao sa jednom prijateljicom, je dobro, ovaj, sad i u Averici, mi smo se sa bilećankama, im pođemo na kafku, do tri do pet je bila pauza, jer tad svi ljudi posle ručka odmaraju i tad nije bilo nikog posla. I onda bih išao u nabavku i sratim u, u, apoteku i kupim tri paka kod doma, pa pet pakova pa kod doma. I sad pođemo jedan na kafku i govorim, Dajte ti onako gledaju ovaj sedam pakova kod doma. Oni su već prepoznali, jedan se smio i govori, samo nemojte mi, samo da niste u zapluti, rekao ništa ne troši, to je samo za trgovinu, One su crkle osvijeha. Tako da je prodavica je bila prvi, ovaj, baš sam tu u to vrijeme prilično ozbiljno nova zaradio, onda sam kupio ta, ne odješ s, u Ameriku, novac ne ode, ovome, u Ameriku, nastavim da i prodavnicu i vukao sam diplomski godinu dana i više da ne bi diplomirao, jer sam imao siguran dobar posao. I onda sam preopteretio tu sto jedinicu, je to zanimljivo kako ona završila. Ovaj, sam neke pločice da nosi kući, a ona je bila varna više puta. Ovaj, bila onako staro auto i u to vrijeme i na kraju je vozio se tako, ja je bila jedna gila Grkavac i bila nas je četiri u autu i puna pločica ozada na tovaren i samo jedno pukla, ispao je pukle ovaj nosači pa je ovaj motor napod tako je završila ali svoju i onda nešto neku iz gore povukao me na brdu brdo i tako se je spustio jazinu i tu je ona rastavljena zezale se prvi konzorcijum znam da se na kraju tako kad je pukla, neko je uzao motor, neko je uzao one dijelove, prodao sam i ta 150 maraka. O, ta čuvena sto jedinica, kupio sam da pristo na auto jednoj porta sieru onda sa kući neke stvari zidao, prvi put malo zaradio novaca, se mogu pokući raditi neke stvari. I to, ta se po, počelo stajati na noge, a onda kad se fakultet završio, pošto sam bio akumulirao novaca, moj pokonji ujak, pa je on, on je otišao u Kanadu, ovaj, posle rata, neka 90-ih, kasni prije rata je otišao bio u Novi Sad ovaj, i u Jakneđe, on imao farmu u selu Bjoga, dakle mi majka i onda pošto je tu bilo svih uslova za to svinja kojima kojim ja se on bavio dok je imao problem sa infrakca, sa srcem i onda sam na tom mjestu ja kupio ovaj 30 prasića i onda bi se svaki dan išlo biciklom na to selo i dva puta bi davao ovaj, tamo se tuširate, vraćate se biciklo nazad, to je bilo 2007. To je bio biznis koji sam se, se kasne bavio, onda 2007. 2008. postaje već novinar, bio sam jedin na biru, pa dobije posao u školi i onda je to već bila druga priča. Čekaj, jesi prvo postao profesor istorije ili novinar? Šta je bilo prvo? Pa i to je zanimljivo. Prvo sam, po, ne, prve tekstove se napisao za glas Hercegovine, bio neke reakcije su bile ni posle ratne, neke o nekim onim temama ratnim, istorijskim, pa sam ja napisao neki osvrt, nosio sam za glas Trebinje gdje to izlazilo, pa nisu žele da objave, onda sam objavio glas u Hercegovine i, i onda sam stičajem okolnosti bio neki uh, okrugli sto gdje je bio tad načelnik Dobro Čuk i tad sam bio onako poprilično frustriran, bio je konkurs gdje nisam mogao dobiti posao, dobio sam nekako kad sam bio sam, niko drugi nije konkurisao i radio sam osnovno u osnovnoj pa, za školu? Jeste. Profesor. Ovaj, I radio sam u školi u pregojima, to je bio prekrasan posao, baš je lijepo raditi sa djecom. Mm -hmm. i... i... ali molim te, nemoj da zaboraviš ovo, znači šta ti tražiš tada od Dobroslava Čuka, tadašnjeg Ne, očinika. nego je bio je konkurs na koji ja ne dođem, I, imao sam problema sa nogom u kojima je Dodik pričao, dok sam držao tu prodavnicu, pao nano, pa mi je paket na, paket i povrijedio me, odem u Trebinje i oni nisu imali vremena. Da nisam išao, ne bi ništa bilo. Povrijedio sam neki nerv i pojavio se higrom neka je znojna žlijezna. Međutim, kako uzeo doktor da to očisti, nije mi imao vremena za anesteziju. Ja sam mrdao nogu i on je zaraz za i ušio ga. I od toga se stvori tumor nevnih obojnica švanom koji je bio benigan, ali je praćao mi se desetak, jedanes puta. Noga me boli, otiče, odete go doktora. Oni kažu, oh, ne boj se, neće ništa, kupi ampule, i onda odem u foču, ne dajem uputnicu tad se nije moglo ići, odem u foču, tako su upozno do doktora Edića. ja rekao, morao sam, na, neki morao sam čekati da tu farmu, stalo Stalno se, prvi sam ga 12 puta, ja sada, hvala Bogu, je to, kad, i tu imunitet vam pada kad, kad, je život na ivici. prošao mm. sam sve. Ako živite, ako gledate kako ćete platiti struju, kupiti, neste stvari u kući, tablete, ne možete mirno spavati, stalno ste neko ne ako nemate neku osnovnu sigurnost za porodicu, a morate stvoriti. I onda sam, ovaj, kad je ta, morao kada da svinje ovaj, sa meso i onda kad se je završila sa farmom tih 30 setak svinja, onda sam uopće što u poču rekao, ovo mišto mi operi, sad, ja ću platiti, morao sam platiti operaciju i bili su, tako se upoznao doktora Erića. I on rekao, ništa ne brini, operisao sam tu nogu i tako smo se upoznali ovaj, evo, e, ali, prilika da ga pozdravimo, gleda nas, gledaći nas i je daleko u Kataru. On je u Kataru. A, da, da, pošto si me podsjetio na taj je jedan zanimljiv detalj, ovaj, znači ti konkurišeš za, za školu, ne dobiješ posao. Dolaziš na taj skup. E, eh, bio je ta okrugli sto 2008. godina pred izbore neke lokalne tad je bilo SNSD, 2004. je dobio vlast. U je organizovali se mladi ljudi koji koje sam ja dobro poznavao, bili su par godina stari od mene, ali su studirali u Podgorici pa smo često putovali autobusom. Jedan Petar Munišić, bio jedan Vuletić koji je napustio odbornički mandat, to od što odradi u regulatorno film, Adi ćemo i Zdravko Čolić, baš tako filmak. Butulija koji sad u politici, jedna, jedan Rajković, oni su bili tad odbornici, oni su se organizovali i postavili ču gradonačelnik, ja se vraćam u Trebinje, 2005. oni su već bili vlast lokalna i naravno već je počelo STG, sve se oni kontroliše i konkursi se uvijek namještaju kao i to je danas tek unaprijeđeno. Tad je to bilo čak i mnogo povoljnije i nije tad bilo ovih razgovora, ničega, vi konkurišete, pa oni biraju koga hoće. I ovaj, nije bilo nekog bodovanja koji kasnije uvede neko to privi da bi se oni selektovali. I ja konkurišem, ne, ne, mogu nije dobiti posao, nikakav posao, ne mogu ništa raditi, tu sam farmu zatvorio, bio sam tad razočaran, bi jako ljuta, ministar Bratića, ministar poljoprivrede, ja sam poslao te papire, išao u veterinare, mora biti uslov, zato sam imao 30, mora imati 30 prasića u turnusu da bi dobili posticaj koji je bio 30-40 maraka. Ja to sve odradim, pošaljem ministarstvo čekam, nema, nema, ništa ne radi. čeka 6 mjeseci i kaže niste poslali jedan papir. Kako nisam poslao, ima kući kopiju, sve. Niste vi to poslali kao nedostajna list, kao uvijek. I propalo mi je tato neki posticaj i onda odlazi, ne, nemate posticaja, nemate pravo na zastavno osiguranje, nemate pravo na posao i odlazim na okrugli sto i je bila rasprava o zapošljavanju i tu je došla ova plejada mladih kako on govorite kako su uspješni ovaj radio regulatorno, ovaj radio elektroprivedi, ovaj radio električnom, ovaj u skupštini grada, kako on vodi računa o mladima, sve zaposlije te svoje. Ja govorim pa kako ti ima reze pekar, radiš elektoprivedi ja sam tad njemu pisao pismo, Da, je da sa građanom drugog reda. Znači ovo je, ovo je vrlo bitno. Potvrda, tražiš zvančnu potvrdu da, da ti... sa građanom drugog reda, imam i sad kući napisanu. Piše gore Bosna i Hercegovina, Republika Srpska, grad, Trebinje, gradonačelnik. Kabine gradonačelnika, potvrda da je Nebojša Vukana i sin Anđeljka, građani drugog reda, da nema pravo ni na kakav posao, da je dužan da plaća državi poreze, da nema pravo na posao, zdravstveno osiguranje, liječenje, da plaća državi sve obaveze. Ja mu rekao, to je moje stvarno stanje, samo da ga legalizujemo. Ja ne mogu ništa da, da, da radim, nično. ne date mi da se liječim, ne date nikakav posao, kulučite me. Znate kako je, oni gledaju. I on, on se tu je bila, bila je to jedna burna rasprava, se, da osjećim, se se ke bijeli i sako, i dao sam izio za medije, koja nije prenesena na televiziji, ali je bilo baš burnovi ljudi koji su okupili, su aplaudirali, i tu je bila Simana Prelević, koja je tad bila direktorica fonda za zapošljavanje, za zavod za zapravo u Trebinju, i ona pita, šta bi ti radio? Rekao, šta bih ja radio? pa je varo kamione, zidao, radio na građevini, kopao, imao farmu. Dakle, ja ne piram posao, ali ne date ništa. A ja neću da budem član jedne stranke, jer mi to nisam čovjek da bi se da bi morao biti nečiji pobornik neolita uopšte partijski pra, sistem kao posao, da. živo dostojan čovjeka, a ništa drugo da me neko ne žigoviše ako nisam ničiji pripadnik i ako si iz neke radničke porodice ti si niža klasa i ona, I, oni, tad... I ona me zove nakon 15 dana i kaže, evo traže uh, na RTRS-u novinara, nema niko na birovu. Uh, treba im novinar sportski. I mi počnemo, ja sam radio šest mjeseci probno i nakon sedam mjeseci, to je bio mart i 2007. Ja dobijem posao to ljeto ovaj Martu 7. Počem u sedmu, počeo raditi na RTRS-u i onda bio sam na konkursu u školu u Bregovima i dobijem posao profesora u Bregovima, tu sam radio tri godine, mi nisu dali otkaz, a onda od septembra krenem u školu, imao plicnor platu hiljadu maraka i nakon tek kad sam dobio platu, onda dobijam i honorar. Kad krene, onda kao u životu, kad ide, onda ide sve. I onda sam dobio neki honorar na RTRS-u i dobio sam ih 5-6 i boga mi sam na RTRS-u vrlo brzo zbog političkih ambicija Dila je tad korektno, ako mislim, ništa drugo. Ja sam neko ima političke ambicije da pravi listu, repti, ne možeš biti novinar na RTRS-u imati ambicije, taj izlazak na izbori, nije dosme propao. Aha ali sam imao ambiciju da izbore i on rekla ako, ima, ako imaš ambiciju moraš napustiti RTS. I ja napustim i tad Međutim, ta grupacija ljudi kad smo trebali prvo bit na svak bi želio da ja skupim potpise i da sve uplatima da budu ljudi na listi. Ako je nešto zajedno, da mora biti zajedno. Tad sam vidio koliko ljudi su ajmo, ti bi rekli, ajde idemo, nema to, okupimo se nas, 20, to bi rekli, razbiti do vrata, već pola se predomišlja. Dok izađete gore na put, pet še je spremno da nešto uradi, ostali se svi nešto povinu, ajde ti. Znači, radiš u školi ovaj, i onda dobiješ posao, je li to paralelno, da počneš rati za BN? Jeste. I onda je to bilo spletom nekih srećnih okolnosti. Ja ne, ne ostavljam posao u Martu, jer hoću da se prijavi za izbor. Rekao sam, oni kaže, pitali su gore upravo, ne znam tad je bio upravi, ne možeš. Ja ni taj konora, ništa šta mi znači da ja ne izlazim na izbore zbog honorara 350 maraka. Imaću odbornič kako pođem 500. Međutim, uh, bilo je komplikovano da izađete kao nestranačka lista u to vrijeme, morali ste se prijaviti, a s lista nezavisnih kandidata svak mora pojedinačno da prikuplja. Veliki je novac i to je vrlo komplikovano da se izađe, a nismo registrovali političku nikakvu organizaciju u sudu bili i 2008. ja ne izlazim u listom za odbornike, što mi je bila ambicija, već sam 12 izlažao kandidat za načelnika I dobijam poziv iz Bijeljine, da, da li bi treba imale pet ili Poklop... neki prilog tvoj. Bila je poklopljeno sve osim Hercegovine Ben imao dopisništa, želi su dopisništa dole i neko je mene primijetio i mene je lansirao prvi prilog ozbiljan koji se eto, zanimljivo da sam prvi prilog napravio jednoj na plivačici Srebinja Čučković, radili smo na njim čunjima za skakanje i tad su bile svake sjednice, sastav kolegijuma dolazi faksom, i mi imamo ujutro sastavnog pravilja, kaže pohvala za Trebinje prilog o bazenima. Moj prvi prilog nagrađen. Pohvaljen. Pohvaljen, tako i si ono primu kao pažnju. Jeste. Aha. I onda sam tu uh, odradio, rekao sam, svi znamo da je, šta je bilo sa Dubrovnikom, kako je Dubrovnik prošao u ratu, ali niko ne zna da je Trebinje izgubilo četvrtinu opštine, da je palo na grad 200 granata i da je bilo spomenici Hrvatska vojska je završila i izvršla, agriću, zauzela četvrtinu opštine i oni kažu nema i onda sam ja tad išao s biciklom i kupio zbog toga Olympus, one prve digitalne aparate. aparate da bi slikoo i odem i nađem tako što sam znao gdje su Kalađurđevićima, uh, u slivnici pa koža kamenku se vraća isto tu imaju spomenici oni su bili skidali hrvati te spomenike sve su napravili uh, na granici hrvatske unutar hrvatske veliki spomenik svojim poginulim ali i ostalo bilo nešto spomenika Uh, znači, i pravili su male spomenike. Gdje god neko poginuo aha, na tom mjestu, pa pogi je napravil, jeste, aha. bila su, četvorica su poginula, lozo, viski, tako zvalo, slimnici na Bobanima, jedan je u Kalađurđevićima, jedan je bio Pavlović na Ivanjici, na ojednoj okuci, sjećam Jedan je bio a, koža kamen, bila je Sve... čak i granata od mine gdje se sraća za, za šćenicu na bobanima. politički je to bitno jer je zvanči narativ bio da, da je samo srpska upravo, upravo, vojska ulazila u Dubrovnik, a zapravo je i Hrvatska I, ja uporno, u... i oni mi kažu, ti početnik nisi primljen da radiš dokumentarnu emisiju od pola sata. Bio urednik iz Kalinovika na rtrs Sjetit ću se, mislim da je sad urednik dok, dokumentarnog programa ne interesuo. Bedran Lalović, ili tako li bilo? Slađen. ne znam, Lalović, znam da je bio. I nekako mi, tiho stolice kaže, eti, da snimamo, i Simo imao Seklović, mi odnemo i snimimo Narbanašku glavicu, i tad je bilo još uvijek, je to sježe kud je ulazio tenk, kud je gađao položaj, rovi, i tad je bio, sjećam se, je našao neđu čebe džednjegov je, je nestao, nikad ga nisu našli ovaj, pa onda za, borce koji su bili zarobljeni u lori i dobro sjećam da sam koristio muziku koju tu sad sjećam iz filma uh, Arizona Dream od, od, ona tužna muzika, aha, ah, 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 ah. ta je bila podloga, čak smo to napravili sa podlogom muzičkom, Uh, od Gorana Bregovića, napravili smo dokumentarac o 30 minuta, našao knjigu iz Dubrovnika, donio sve moje bitke od Bobetka, kud je išla hmm. akcija, pa onda sam našao svjedočenja kojima, hvale pripadnike Bobanske čete, koja je bila elitna jedinica pokojnjeg Neđa Vidakovića, Čukovi izvidnici, Ratko Dragović, Klek. I onda sam to i dokumentovao kroz njihove knjige izvještaje, su bili vrlo ozbiljni njihovi Hrvatska. Bo, ne, da, to je bilo, baš smo to odradili i sad sam ponosan da radi, nemaju ništa izmijenio. Onda njihove, našli smo sve gdje su bili njihovi položaj, pa oni su gledate, kako smo mi bili ukopani, to je bilo pred krajem rata su neke zemunice pravljene malo rovova, a oni su bili vrlo dobro utvrđeni, mnogo su to ozbiljnije se pripremali. Ovaj, I to se emituje na RTRS-u, RTRS taj dokumentarac i on je mako izazvao, baš je bilo dosta komentara i bio je pohvaljen i repriziran i onda sam tu privukao pažnju i onda me zvao Vlado Trišić, pokonja suza, ja sam došao bijelju i kažu treba na dopisi što bili ti radio, već su mi bili naše snimatelja, pokonje, pokonjemu duš također, mlad je preminuo duško uh, i, iz, iz Bileće i Oco Mihić koji je otišao u Ameriku, evo da ga pozdravimo, on je u Čikagu, ali ovdje često dolazi vratio se kod nas, već ima dvoje djece i njih, su, oni su bili snimate montašer, ja novinar i to je početna pozava Dušan Komnenić po, konje, po kojemu duši, umro je mlad tragično ovaj, i nas trojice smo startali u BN televiziji i onda je to bilo, rekao su imaš potpunu slobodu, nema nikakve cenzure, samo dvije strane i budi objektivan i, ovaj, i, onda smo mi počeli da izvlačimo stvari ispod tepiha i onda je to bilo pravo turbulencija, ali bilo sve mirno i odjedno mi otvarate afere privatizacije, autoprevoza, novoteksa, industrija alata zloupotreba u gradskoj administraciji. Ta jer Jer zoni je kako je Trebinje divno, samo je onda... Samo je Vuka ima vi... crna ovca koja ga blati, tako je da samo ka, čega se sjećaš sad da ti je zanimljiv neki prilog ja se sjećam onih situacija ono snimaš sa onom peglom starom i on, onaj prilog kad neki su ministri došli u u Trebinje, ali nisu noćili nego su otišli u Budvu. Danu jeste, noći. jeste, I jeste. Jeste najčuveni... Ja ih čekao, su došli u Trebinje, pa su u Budvu okupa ja ih onda čekao na granici, imao dojavu da će doći preko granice. Javili mi, uvijek smo dobre ljude koje nikad nisam nikog ofirao, niti imao neko problem. Da mi kažu, imamo najavu, otišli su u Budvu, spavili su, ne je bitno, u nekom hotelu luksuznom i dolaze sutra sjednica vlade u Trebinju. I nisu u Trebnju s koji ima dobre hotele, već od da se malo okupaju i onda ih ja čekao na granici snimao ih i oni su bili zatečeni u poranio ovaj, da je bio dobar prilog, prilog koji se zove dosta je bio fen. Ovaj, da ima duži garantni rok nego stan u zgradi. Ljudi uh -huh. kupili stan, ono sve pokisalo loše kvalitete radova prve zgrade koje su rađene, neka zgradruga zgrad, prostor. A e, bio je tad, u oči sajma pravim e, prilog o Fenu, to je bila čuvena priča, komunisti rekli, da kad dođu komunisti na vlast, fen, sve će da procijeta. To je ona stara pegla na to misliš? Ne, ne, bio je fen, nego se napravi ispred neke zgrade, imala zgrada po projektu uh -huh. 5, vrat a napravila 6, trebalo ima a lift, lifta nema. A to za komunista Mi, je pegla ovakva? Jeste, krotita. i onda sam rekao, ovaj fen ima veći garantni rok nego stavno zgrade iz nas. Ljudi tužu, rekli, nemamo god od dana, rekli god od dana garancija. Blaga, mislim, nisu primijetili sprat više, m, zabrojali se i ovaj to je jedna stvar, zabrali se kad su zidali, zanijeli se. A drugo, taj bio prilog sa peglom, komunisti su imali obećanje kad dođu da će poravnati brda i u Crnoj Gori i Hercegovini kršaju tu pretvoriti u, u, ravnicu, da će biti život u izobilju. I onda sam rekao da jo neki su 20 godina posle rata čekali Ruse, dođu s velikim peglama da izravnaju brda, tako i mi čekamo prvu fabriku obruće, Slavko Učeo je znavljivo da će neke škole, da će doći Bema u uh Trebinje, -huh. Pa gdje će, kaže, imaju ove škole napuštane poselima, nema ljudi, a ne da ima radnika. Tu će biti pogoni. Tu će biti pogon. Ja sam to ismijavo. Ovaj, I na kraju sam rekao, izvadio taj fen, alo peglu, ali to na stara, na žar. Uh -huh. Na selu je bila. I ja dolazim sutra u Mostar, bio je u Mostaru, kad tamo je bio ministar Rasim, stalni ministar u vlade Srbije. Rasim Ljajić. Jeste, Rasim Ljajić. I on govori... O, gdje si, gdje nađe pegla, Svako ukraće mi <laughs> to da... je bila i supruga tad je bio premijer tad i bila je posjeta prvo u i pa gore kaže gledamo mi, kaže dnevnik jer kaže šta no drži u ruci kad pegla, đe, nađe pegu, tako znači, sam se rasio ultimativni ne, do, dokaz popularnosti BN Televizije da i Rasim Ljajić gledao, redovno gledao, pozdravi, i kaže gazdu kad budeš vidio vlada Trišća, da kako ne a je li bilo još nekih susreta tako zanimljivih, nešto, činim se, Milo Đukanović, da, je isto nešto, da te pozdravio tako na... A to je Milo bio, to je bilo izbori, sajmo u staru, bio je ponedjeljak, a u nedjelju su bili predsjednički izbori, to je baš bilo isti dan, ja sam u to vrijeme bio i snimatelj i montažer, i otišao u Ameriku, i nešto odsut nekim drugim poslom, tako da sam ja ostao sam, jedno vrijeme se radio, bio i snimatelj i montažer i novinar. I onda Milo Đukanović visok, dva metra. Mislim da je dva metra, ja sam metar sedam, znači već jedan je 25 centimetara i plus kad ga ti mora, nemam vremena da vas <laughs> I kamera i mikrofon. I svi odlaze za Milanovića koji je tad bio premijer i za Dačićem i, i, i ovim ovaj hrvatski, hrvatski I tad jeste. Odlaze zajedno, Srbija i Hrvatska u Mostaru otvaraju nešto zajedničko na velome velesajmu koji traje, a Milo odlazi ovamo sa televizijom Crne Gore i ja odlazim za Milom da uzmem izjavu o izborima, pita, a to je bilo oni izbori netlju veče kad je Lekić vodio negdje do izgubio tri četiri, jer protiv Filipa Vujanovića kad je bukvalno izguruo Milo Vujanovića, da, da zač... ja. jeste tri i nešto iljade razke, izgledno su u ulicinju 91%, zarez nešto, skoro 92%, nemoguće. I oni su to njega u potom finišu nagurali jedva, ja pita Mila onako visoke ono obezbeđenje ja ne mogu da raskopim ako ga intervjuše ovaj, a on se smije gori pa će li biti ako bude mi smo demokratska zemlja može biti protest ali ako budu rušili. bio, tako je bio nekakav ima, jednostavno imao stila i manira. Ovaj, iako mu nisu bile prijatna pitanja rekao kako ne, mi smo evropski, jer Crna Gora je evropska. Samo ako ne budu rušili ustav mi ne, protesti su već najavljeni, bili su oni masovni protesti, uh -huh. a on govori ne, ne, može, ali ako ne budu rušili, sve je bilo regularno, Filip pobjedio. On je imao odgovor za svako pitanje da, da, i sve, uh -huh. nije se mogu pomestiti kako. Uh, to mi je zanimljivo, znači taj detalj, koliko dugo si radio kao montažer, snimatelj i, i novinar istovremeno? Dvije, tri godine, to mi je bilo, pa brže bi ja tačno znam šta mi treba, nekad bi se ljutili, treba naravno da bude balans bijele, naučio sam pa stavite bijelo, da bi kamera prepozna rušo bijelu, pa onda će sve boje biti dobre. I, ali ako vi nekad žurite, nemate vremena namestiti kadar, pa bi neki kadar, bi... ali su mi sve mi se tolerisalo, ja sam onako radio, bili su zadovoljni, Nekad bih imao primjedbu, nije bio, nisi uradio balans bijele, trebalo je, ali sam naučio da montiram, bio dobar program, Edius, i onda sam, tad nije bilo kao danas copy-paste, su bilo one trake. I mm. najveći problem bio kad uh, premota traka, pa vi imate ono kropuje ga, pojave se kockice, nije a imate, treba vam izjava i baš na tom mjestu se traka ošteti, jer imate traku pa i premotate nazad, nije, uh -huh. kasete su još uvijek bile. I radio si... sam, slu... mislim, jedno dvije, tri godine sam radio sam. Kako si snimao ofove, molim te, ispriču. pošto sam ja to ispo vidio. Ispod stola, dakle, da ne, nismo mi imali ovako dobar studio, Ismi imali, znam, jedan prostor i ona bi se sjeo ispod stola da ne odzvanja, stoj, znate, onaj sto sa računarom i vi sjedete dolje, upalite gore kameru, snimate, dole se spustite, jer ako je u ona odjekuje, čujete ona eho, a ako ste dole, nema ga. I onda bi se spustio i snimao bi ofove ispod stola i onda izašao gore i montirao. Mm -hmm, to je, to je zanimljivo. Uh... Šta pamtiš od novinarstva ovako da je bilo e, značajno? Recimo, tvoj, navodno kažu, sad ne možemo izmjeriti, ali kao tvoj prilog o onom poklonjenom razvalnom alatu u Bileći odlučio te vanredne izbore. To je bilo, dolazili mi. A, da, kako, šta se desilo? Dolazi, otvara Drašković fabriku u Trebinju i mi dolazimo i ja se baš trudim kad nešto napravi, stalo se zvali crna oca, onda si išao i kad mi se ne ide predstava, nastup, alata, kulturni događaj, djeca, hor, nešto lijepo, bilo, sve snimate, da ne kažu ljudi, vidi ga snima samo, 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 <laughs> samo, samo aferija, vas što protesti, blokade, nepravda. I ovaj, i dolazimo na otvaranje fabrike ja pitam, otvara se fabrika konditorska Drašković. Treba reći kakav god on bio onako malo neobičan, ali je on puno pomogao u Trebinju napravi grad sunca koji je iz, iz, iz korijena promijenio turističku ponotu ponudu Trebinja. Sad je i... malo drugačije u Trebinju, izvini, dosta ljudi ide u, u Dubrovnik da rade, tad nije moglo i onda je svako radno mjesto tu bilo pa, značaj. To je bilo 2010. godina kad je on pokrenuo, mislim, deseta, jeste tu Znači, bila industrija lata, stalo su bili protesti, metalska industrija imala je 1450 radnika, poslije rata prije rata imala je 4000. Zanimljivo je da su u Trebnju imali Uh, najveće plate su imali i radnici industrija alata, gdje je bila najveća povećna plata. A najniža je bila konobari, trgovci, pa iznad njih radnici i službenici opštine. Brlo loše su bile plate u lokalnoj samoupravi prije rata. Onda je bio SDK, pa HET i na kraju je bio... Ovaj, bile su Travunija, negdje isto, negdje Donja, Srednja, bile Travunija, Šipad, a vrh je bio Travunija Novotex, je Jeste, je koji je propao. A onda je bio vrh, je bio Novoteks, industrija alata. Čak neki majstori koji su znali neke posebne alate da rade, gdje je bila kratka krok isporuke, za zahtjevni alati, znali su za dva mjeseca ili tri produženog rada na normu kad rade da zarade sto novu. To je sada hiljada maraka. To je danas, a ne u to vrijeme, vrhunski novac. I onda je bio problem s industrijom alata. Dolazi Drašković i otvara konditorsku industriju. Ja ga pitam, je li ovo dio industrije alata ili je posebna firma? I on govori, jedno su burgije, a drugo su kolači. kakav <laughs> je teatrala i govori, Dodi, kje ti ćeš ovo sve upropastiš, ovo dobra stvar, govorim, neću, ma znam ja tebe, to, ne ti ćeš to upropastiš. Ja govorim, ne, ne, sigurno noć napraviti, ja napravim afirmativan prilog, baš onako im otvorio za posliče ljude, što jeste dobar projekat. I u toku su izbori za januar uh, u Bileći 2010. i dolazimo da pratimo izbore Dodik otvara neku zgradu za izbjeglice ili za boračke, poginula je uh, gore Boračka za Francuzice jednu zgradu mm pred se to otvara i sad stalno dolaze ministri, da obećava nešto i prvo je dolazio u izru, čađo bio, mislim da treši poslom aparat za razveljivanje auta, sječenje, nakon nesreće, u stvari došao iz Trebinja, posudili kad tada je bio baterič, znači od vatrogasac u Trebinju, on je posudio jedno auto, heta staro, dobro, je bila to neka crvena, džip koji je bio baš dobro državo, taj pokolji čovjek, je bilo vrlo kvalitetno auto i na njemu je bio taj alat i oni ga poklone bileći na par sate slike vrate u Trebinje. Ja sad čekam Dodika komentar, smo bili ujutru na otvaranju i ja vam vatrogasci tamo aparata, nema otvore vatrogasci, jedan Vujović bio hrabar, kaže, vidiš, nema ga. Slikali se i odnijeli. I mi stojimo ispred, dolazi do i ovako ja čekam da ga pitam i on dijeli te stanove, ključeve i prolazi pred mene i lupi me ovako i kaže, on u večer si stvarno bio dobar, ali si crno na bijelo odmah krenuo po starom. Kao, onako mi zanadio gotovo da bi spuo vazduh, dobro namjero, nije bio maliciozan I on odlazi i kad se vraćava i evo, Čađo poklonio ovaj Čađo poklonio aparat pa ga kuba vratio donijela, Trebinje. Jeste, ja napravi prilog taj koji je onako odjeknu i on govori nemoguće. Jesi, ja bio kod kažon, nije moguće. I mi nismo ni završili, nije mogu već ga zvao, najpreklup neki telefon viče, alo, šta se to radio? Ga je zvao ko malo ga je ruži. tad reko, nije lako biti ministar ne, ovaj, koliko ih je ružio i ne danas. I onda je ovaj, taj prilog je, kako je donio poklon pa ga vratio nazad, izazvao dosta ovacija, izgubili su izboru bileći kad bi jeste dvorana čitava jeste jeste ono lozim skup da prati opoziciju uvijek sa bio naravno prot kritika čar i čitava dvorana vuka ne vuka ne skandira i oni dobijaju izbor u petak ono nedelju dobijaju izbore to je bio prilog u četvrtak u uh -huh. petak je to je bio udarno. U petak ovaj, skup, svi mi skandiraju zbog priloga u sali, puna dvorana u Bileć, lije posjećaj, ljudi vas prepoznaju i vole. I onda dolazi u ponedjeljak druga smjena na posao, kažu muško, ali danas ne radiš, dobio si otkaz. kasku dakle, ko, ovako. A što ćemo? Pritom, da, ovo govorim, znači radio si paralelno sa, sa školom. Još Jeste, iz je radio školu i tad sam radio, imao sam prije svega punu normu, a onda nisam mogao naprezao sad da, se, da, se, stiže, to sam govorio kako je život pur turbulencija. 2007. imam ovaj, a takav me život koji je meni život koje kak je ja snima, gore, dole, gore, dole. I ovaj, ja 2007. farma, gledate, ćete li pršute prodati na moru da izvučete ono uloženo, a već 2009. radim za dan, honorar, Su piše Srbovski, da, mnogoske, novine mnogoske. koji spočne izaz Srbinju, piše honorare, kolumne, koliko napišete tekstova, koliko se objavi, toliko imate. Odlično, nekad se izlazi po 500 eura. Plata u školi, hiljadu, plata na Benu oko 1000 i još konora često 500 eura. Govori Radu Saviću. Ministar. 3000. Pa reko, moram počeš mrka kokaina. Znaš šta su neke parava čoveče. Misliš šta je ovo živiš nivici i odjedno te lupi. I tad sam kupio stan. Imao sam mogućnosti ovaj, pošto sam bio prijavljen u školi za stan, onda sam dobio kredit od IRB, kupio taj stan koji sad imam u centru grada, bio jeftin 1000 i pol maraka. Tad bio stran u centru Srebrnja, sad je 5000, što govori koliko je Duše to je polovna zgada, ali je lokacija bolja nego ove što su od 5000. čeka čekaj, je li bila blizu kabineta gradonačelnika? Odmah pored je bila ovaj, Stalije, da čošku iz Natarane, jedno četvrdeska kvadrata je moj zajednički zid, kao ovaj je sa zgradom skupštine, gra, skupštine i gradonačelnik. Kad je bio i god... ovaj dobro čunk negdje sam ja gostovao i šalio rekao, pa kako dolaziš do informacija? Pa rekao, kupio sam stan odmah pored kabineta, ima unutra beliku čašu, rekao ja čim ja sastanak slušavam i tako. I prošlo par mjeseci oni rekonstruišu i prebacuju kabinet tamo, a ovdje prebacuju urbanizam. <laughs> Iako je to bila paranozimo si jer stan sam kupio 350 dilata kredita, ja ga iznemljivo 300, tako da on sam sebe plaćao kasnije u njemu izborni štab jer nismo imali drugi prostora sve do ovih izbora. Odradio svoj stan vrlo dobro. Da, kupio si ga na vrijeme prije tog skoka da. cijena nekretnina. Kako je danas u Trebinju ovaj, što se tiče e, ono, spominjao si na skupštini, sad, ali ovo je više sa stanovišta toga da, da, je dosta poželjno mjesto za živo, da se kupuju te nekretnine, do mjere da su postale ovaj preskupe za ljude, za primanja Hvala. gradska pa ne, preskupe. Evo da imate pristoriju, platu, 1000-1200 maraka, dakle trebate raditi trenutno tri mjeseca da bi kupili jedan kvadrat. E, prilike je tako. I to u izgradnjega čekate godinu dana. Tri, trista, negdje onako dole već kod puta za ljubinje, kod binga, a u centru grada je pet hiljada, mislim Ako ne mm. više, to je, ne znam, ko to kupuje, šta je to? To je posljedica monopola, trebnju skupni stanu, to je posljedica monopola i političkog utjecaja i, i svega ostalog, tako da to su prevelike cijene uh -huh. koje jednostavno su ugrozili kvalitet života. Ali ja sam mogu posebno, da kupe, pa je dolaze dosta ljudi iz, uh -huh. trebinje, iz, du, iz Dubrovnika, dođe kupi stan u Trebinju, ona je dole iz Nemlje dvije godine i otplati ovaj stan ovam, jer dole je noćenjem apartman najmanje 150 eura. Dakle, on u sezoni uzme za njega 50, sad dvije sezone će kupi stan u Trebinju glad. Dubrovnik je posebna ali mislim da je u Trebinju od 2.500 eura, mislim da se može kupiti u lapu do 4.000 eura, što je također nenormalno. Otišle su cijene svih nekretnina, one boji to je ljudi mladi koji imaju mladi bračni parovi koji hoće da imaju neki svoj kvadrat, stvarno je postalo koji ima pristojnu, odlučnu platu, teško vam je kupiti danas stani nekretninu. Mislim da je, to, da je, to, previše i da je ovaj balon je i da mora poknuti, Jer nemoguće da je sve manje manje stanovnika, ljudi odlaze, a sve više i više stanova. To nekako jednostavno morat će se napraviti neki balans. Šta je od, nisam, nismo razgovarali o to tome, nisam ti najavio, pošto jeste priča biografska, ali dio naše ovaj, koncepta podcasta je da se to zove kao Srpska Explain, da objašnjamo neke fenomene. Ovaj, šta ti sad, recimo Hercegovinu smo jednom spominjali, ali evo sad kao autentičan čovjek ovaj, iz Hercegovine, šta je tebi naj, najdražiju po Hercegovini, ili recimo kad si snimao te neke ljepše strane, turizam, život, život na tom dijelu, šta ga karakteriše ovaj, ne znam, od, od, od stvari koje su za preporuku u Hercegovini, šta ti se čini ovaj, da vrijedi istaći? Pa je zanimljiv je to koji... kasnije je ispala dobra ideja, došao jedan provičar iz Švajcarske, ja sam napravio neki ispao kultni prilog o Sevaforu, selu, ovaj, koji su stavili da radi i on je pravio, sad se zove Baba Mara Place um, kao mjesto Babe Marije njegova baba se je proviđala, zvala, on je došao iz Švedske, napravo je, naprav je divno odmaralište, to je nevjerojatna tišina, selo Dobromani, iznad rijeke, u šumi, nevjerojatan mir. Recimo, sviđalo su im se ti putopisi da idete po onim hercegovačkim selima, pa da gdje živi mali broj ljudi starijih, koji se ide vrijedi, pa te priče sa starijim ljudima, um, ima, jednostavno ima ima taj kamen nekog svog čara posebno za nas koji smo za njega emotivno vezani. Ja nikad ne bih, imam osjeća da ne su Boga čovjek bi preživi u zatvoru, a ne nešto drugo. Ali mi, mi teško bi se navikli u ravnici, recimo kad odete sad negdje ona polja nepregledna i tako više ste vezani za kamen nego za, nego za ravnicu. E, uh, sad se sjetih, ovaj, pošto si pokrivao čitavu, čitavu skoro Hercegovinu. Sve, sve do konjica bišao i do čemena. Ti, si, ti si prvi snimio ovu priču sa Blažom, je li? Grković, je tako? Jeste. čovjek koji je ubio mečku. Pa zove me doktor Elić, kaže, evo ima čovjek, ja ga peri povred od mečke, kaže, ubio međe da savi sjećan sve šape po njemu. Ja došao i snimio ga, nako, ajde rekuji, da vidi doktora i da, vidio, da tu reportažu da doktor bio dežurni. Doktor Elić mi je tad. Ovaj, on je stvarno nevjerojatno dobar čovjek. Prije svega dobar čovjek i šteta što je otišao. Nadam se da se vrati. Puno smo zgubili mm -hmm. sa takvim ljudima. On je baš nasljednik Boriše Starovića. U pravom smislu ko... riječi on je jednostavno on je postao svjetsko ime koju često sad na nekim svjetskim kongresima. Radi čuda. Stvarno on je prvi izvršio replantaciju podlaktice i prsta. Čovjek radio od drvo, ocijekla mu ruku. On je uspio to da vratio. Niko ni radio drata novamo. na ovamo ovaj, s pomoć naravno čitav tim ljudi, ali oni plašni hiru, to trebate povezati i kosti i tetive, Žice. to je ne, jeste da to funkcioniše, znam da kad to radi, da funkcioniše dobro, da je pokravljeno, probije se gore prst, pa ako izlazi krv na, na vrhu prsta, onda je to... Znači ovaj, da funkcioniše, da, da, da Tako da je ovaj, on me zvao, ajde dođi, ima tu blažu i onda sam ja pustio tu blažu vezi u šta je bilo, bila medica napala ga, pa on sjekirom Blažo Grković, koji igrao slučaja dođe rođak ili nemaš misli pravi, ali stric našem Nenadu Grkoviću koji je sad u parlamentarnoj skupštini profesor A, fizike iz Trebinja. Zašta mi je zanimljivo, ovaj, cijela priča je odjeknula i Hercegovac ubio mečku. A u Nevesinju je komentar bio, Nakav Gačanin ub... Ne, Međeda Ubio je Međeda Kao to se priča A kaže u, u Nevesnju je komentar Nakav Gačanin Ubio Mečku Da se to <laughs> Malo, Da, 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 da. Ovaj, hajde mi sad reci Ti ovaj, lokalni rivaliteti Koji su najizraženiji Da li ima tu nešto Da je Jer to mi je to baš... ima Ima dosta Velike su razlike Recimo Ljubin je jako pitom kraja koji odlazim i nigdje nema tako vrijednih ljudi u Hercegovini. Mi smo dole sa kapitaš Hercegovice, oni za Trebince, ovaj, a oni su ti latini blizu, su Dubrovnik, oni su južnjaci, drugačiji je temperament iz Gatska i Sjevera sa nadmorske visine od hiljadu i nas koji smo blizu mora, nekako utica je uticaj Crne Gore, recimo na Bileću, i tamo je ovaj, prekogranično, pa se tu i bilo i šverca i svega, puno je tog utjecaja Crne Gore, jer je Pileća geografski par kilometara od granice sa Crnom dosta ljudi iz tih banja ne na selo. I drugačiji je tu mentalitet, recimo mentalitet koji je ljudi u Ljubinju, koji su dosta nakopiti, to mi jako su vrijedni. Prava je šteta, žao mi je što jedno tako mjesto na lijepom položaju, u zaleđenu mora, udalje svega, Ljubinja do mora, možda ima km kilometara vazdušne linije, ne više. vozite auto, vi ste iz Ljubinja preko zavale za nekih možda 40 minuta u slavnom na moru. Šteta što je to onako, ali ima svako, svako je mjesto specifično. Nevesinjci su uvijek bili nekako kod nas pravi Spartanci, toplo dočekani, međutim Nevesinje je zgubilo dvije trećine stranonika i tu je dosta kvalitetnih i dobrih ljudi otišlo odlaze mladi. Naravno, da ne govorimo o politici, ali kad imate da se sve kontroliše, imate negativnu selekciju, odrazi se to i na kvalitet svega u jednom društvu ali svaka zajednica je onako specifična za se to i neka podjela ja sam sad možda ću pogriješiti humljani i rudine, rudine i hum je li... pa dobro ima naravno rudine to su ne gore bilečke to je najkršavito uh -huh. područje uz granicu sa crnom gorom i naravno svako rekao vam, svako rekao će vam reći za nas trepince, o, oni su onako, Lacman, jeste, primorci. je primorci, ovaj, dosta su poprimili od uprovnika, što će reći da smo mi onako na mudrosti koju ja ne volim, što bi rekli Dubrovčani, sasak je lijepo, nisak je miskreno, daš, više onako diplomate, dok su ovi gore, da ja si onako iskreni, neposredni reće ti u lice i tako. Ima jedan detalj uh, koji se možda ljudi ne sećaju, je, jedan od čestih prigovora političkih protivnika tebi je bio što se ne ženiš i onda tvoj odgovor je bio išao sam čak i na trusinu ni tamo me neće, ni <laughs> A to Jedna je bilo gleda, a to je bilo pisanje, odavno je to bilo da je gata, bismo staro ne stalno prozivao da sam neoženjen, vaki lako mi ja nema, kao djecu. To je dio tradicije. E, ovaj, moj pokon se ženio u 46. godini, majka je ovaj, dosta mlađa, 15 godina od oca i stalno se govori, ima porodična tradicija i stric mi se ženio, zadnji brat od strica, stric mi se ženio također veoma ovako, rekao bih, u ozbiljnim godinama, dugo ne treba da sastavimo kosti, što sam se ja volio zezeti i ovaj, jednom ima isto zanimljivost, dolazi mi, evo da je pozdravimo gledana Svanja Vukana, što je rodica, Uh, da se vrati u zvijezdu, njemu je majka od Vukanovića, njegov džet Božo je moj mo E sad ovaj jedan detalj, uh, sad su počeli komentatori da govori da jer je on Davidovac, tako, Davidovac, Davidovac, Davidovac. otac je ličan, ogroma, dakle, Davidovac je košarkaš, ali m da vidi njegovog oca, to je, ja se, rekao, ćemo se slikat, ne da je on visoka, što je visok, nego je, njegov brat je također košarkaš i mi smo bliski rođaci, njegova je majka Jedranka Vukanović, džeda Boža, a eto, bije, Bože bio veliki uh oni su otišli u klek i bili su Božo i Veljo, to su na vrlo, vrlo bliska rodbina, oni su kod nas stalno dolazili, Davidovac je rođaka i Vukanović, on je Čedo, sin također, ocelio sa Bobana, futbalne štiglo zvijezde, što je dao najključniji gol kad je ulazila zvijezda. samo su... Sa poziv, Jeste tako. Jeste, kao Vučić, je ko baci Vukanović, će dao go se sjeća, ja bila na šala. Dakle, oni su isto, samo su noći u Gajdobru, to je tamo kod Bačke Palanke, tamo ima isto velika kolonija Hercegovaca i ostale su te veze do danas. I dolazim i mi sjedimo kod maje onda onda dolaze i djevojka, kaže, zdravo, E, ja sam isto Bukano, ja sam ti rodica. rijeli kako se zove Vanja Bukanović? Pa rekao, dakle si, nisi sa Dobromira Bobana, rekao, možda si Slivnice, s Dobromira nisi, rekao, jesi li iz, možda iz Zavale, iz Petrova polja, iz Bugovine kaže, ne, ja sam, kaže, iz Kleka. A, rekao, ti si od naših koji su odseleni, rekao, čija si, čedova, rekao, vjerojatno je tvoj otac, ne onaj Miloradova. A, rekao, a vjerojatno je tvoj otac tvoj čet generacije mog oca jer se moj otac kasno šenio kaže pa i moj otac Milorad se ženio četiri sreće e onda nas preko bliza krog dok se ukleku i banaltu <laughs> drži dobičaj ništa se nije promijelo da. klek je mjesto ovaj Bodiroga je tamo njegovi grbići, su grbići a jesu grbići iz Hercegovine oni onda su, iz grbići su i Hercegovine cijelo selo je bilo naseljeno uh -huh. odakle su Grbić? grbići grbići su iz sela iz to je tamo isto blizovog iz, iz okoline Trebinja uh -huh. isto prema popu, pripada šumi površi, ovaj, grbići su, ovaj, grče grbići, ima i selo doline, su dolazili često, njihovi su Tomanović jedan, koji treba, misli, da isto robijski vezani su dolazili isto često od nedavno su bili, imali su kamp, a Bodiroga je selo gore prema Zagori, ima ovaj Begović, Kula i Bodiroge, to je kad se penjete od Trebinja u Mostaćima sraćate desno i penjete se uzbrdu, to je ovaj put prema čuvenoj Hacijendi, inače jeste Bodroga je sad u Trebinju, on ima hotel koji je tvorio Boku Invest, to je Bodroga Kuštrov, ti su Kuštrovi iz Mrkonjića, oni su bili u, Rizu, znači, u Njemačkoj, pa se više Pa bude ovih, uhum. sad je postao u Euroligi, jeste, pa je sad i ne toliko često, nedavno sam ga vidio u Trebinju, pozdravimo se prijatelj, on je ovako otvorio je platane i dođe često vezani za taj kraj, inače njegov je otac, mislim, da li otac je otac ili sigurno, ali je rođen u Trebinju, on je jako vezani, i gori imaju kuću na starini, ne znam da li je obnavljao na Bodiroga, inače Bodiroga i Savović pokojni i Dražen Petrović pokojni su uh, vrlo bliski rođaci, oni, znači, oni su od Neko jednog, po majici, neko, od oca, znači, od, od što bi brata, mi rekli od brata jeste, i od sestre. Jeste, od brata i od sestre, dakle uh, Dražena Petrovića, uh, Džed i uh, uh, na baba Bodirog na baba su brat i sestra. Vrlo, a i Saobić je, on, isto iz, oni su iz istog kraja, sve sto mala sela po sedam, osa, deset kuća. Ja sam snimao u kuću koju je rođen Hrvati uh, to, dakle, oni da se ne bi znali, onda oni kažu, utepali su, znači, Stojan Vrajković, pa ga bi zvali Stojan Stojko. O, Stojkovi, pa je draž, Petroviću, kako su zvali, oca ima neki isti, neki deminutiv, ali on... Jole. Jeste Jole, on je Jovan, Jovan ovaj, Petrović, Jovi, oni su a, jedna, sa Zagoru, je bio Luka, ili oficir Pa vojske. mislim da je bio radio, oni imaju sad bliski uh, bliske rođake koji su zemljali, to su od istog Luka Petrovića Borlone su bili vrlutica mislim da je njihov čak bio jedno vrijeme pice guberner, nešto je bio u Narodnoj banci. Uh, mislim da je neko bio oficir, a neko, je radio, živi u Zemunu, mislim da je to rođena braća od, od, ovoga Jovana, a da su braća od strica uh, luki na ocu pokojnom, tako da su oni vrlo bliski rođaci i oni su otišli u Zagoru majka im je bila Hrvatica i znači ima i Dražan Petračka, Peter Srbin pa ja sam tu urođen u Šibeniku moja majka tu iz Vodica, a otac mi je iz Zagore, tako da su oni oni Bodroga su upoznali, tu ima jedan intervju u kojem govori da se prvi put iako su tako bliski rođaci, upoznali su se negdje na nekom turniru koji je bio u Americi kad je Bodroga mlad bio sa ekipom ne znam gdje je tad bio, otišao je Zadra u Italiju, ja mislim Utrst. A, a onda je bio traženi igra da. u americi pa su oni tu upoznali i kaže znao je od kojih su on, pliski su ročaci ili drugi rod ali eto a, to, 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 a lodo nije rođarci. bilo jeste, i ta kuća u kojoj je rođen otac dražena petrovića je pokrivena ciglom a pored je štala pokrivena sa raži i tu živi njegov rođak baš sam snimao tu kuću prenijeli su hrvatski mediji uh, da se samo vratimo, pošto nisam pratio, ne znam koliko, koliko smo dužili, možda smo probili sat, možda nismo, meni je bilo jako zanimljivo, ali da ne ostanemo dužni za Trusinu, osim što će tamo... Je, biti za šenjene, da, to je jedno selo Trusina, odatle Lazar Radan, Lazar Radane, ovaj nešto da znaš, to je genijalic. Imam stvarno sjajnu ekipu, da nekog cenu njega sam spomenuo. On je napisao knjigu o Ustanku. O hercegovačkom Ustanku, on je to Trusina između Berkovića i Nevesinja. Mislim da pripada Donja i Gornja Trusina. Oni su baš tu je granica između neka stolaca, Berković i opština, to je južni dio nevesinskog kraja i kod nas uvijek govorili prije ženit ćemo te strusine, kao to je bilo za one beznadežne slučajeve kad dođu u poslednji stadijum, pa kad treba neko ono što kažu ženiš sa ti do 30. 30. selo, te kasnije mora ženit, pa onda idu na trusinu da bi isprosili djevojku za nekog. Što je dalje selo. Tako ne... sam ja govorio, da ne mora ženit neku nevesinku iz trusine ili tako bi se zezali. Tad zagatilo kad sam odgovarao, to je bilo onako, ne samo za mene, već je bila anegdota u Hercegovini, ženit te sa trusine ne ćemo neku u trevinje. Da, poslednja, poslednja nada. E, dobro, to ćemo već vidjeti kako, kako ćeš to riješiti, ali evo, nek, nek to bude ovaj odjava ove naše priče. Hvala ti što si izdvojio vremena. Ja uvijek kažem, nije lako usaglasiti termine i sve ostalo. Uvijek se nađe vremena, jer radio sam dugo kao novinar i baš se trudim da poštujem novinarski hljeb, stvarno sa sedam kora. Nisu ljudi poštovani društvu, vrlo je stresan, rizičan posao i težak, izložen velikim pritiscima, kad ljudi rade časno svoj posao, oni koji su tu iz nekih svojih ličnih interesa, ali vrlo je teško danas biti novinar i ovaj, trudim se koliko mogu da odam poštovanje i da za svakog nađe vremena, ja mi se baš na svaki poziv i stvarno sam fasciniran, nadam se da ćemo se ponovo negdje družiti sa nekim ovakvim je, zanimljivim boje, pričama. Dobro, ni, možda nije prvi podcast, ali je ovaj, mislim da je prvi koji nije bio totalno politički. Ali baš volim, ja volim kad se ne priča o politici, više je politika pre, svima preko glave, ovaj, ljudima je dosadilo, treba neka, malo volio bi da se politika potisne u drugi plan, da se radi na svemu profesionalizaciji, da stalno imate ljudi koji će, stručnjaka koji će govoriti i o sportu, i o kulturi, i o poslu, i o građevini, da se potizne danas je politike, vidite, ne znam, da ne, da na kraju, ali u neko sportsko društvo, u njoj me des političara koji nisu gur šutnuli loptu. Zamislite mene, sad stavite foski klub Leota, šta je, mogo bi košarku sam igrao. Futbal nikad, antital na totalni. I da ja sutra budem nečeo nekog... Čekirao si košarku, iako u... se ne ističeš visinom. A ubio sam brz kao munja ko kampacu, sad me je malo kampac izdravira u zvijezdi, ali smo me zvali zvečarka, tad sam dobio nadmah zvečarka, bio sam najmanji, ali sam bio prgav i bio sam brz, jedna sam samo gledao da trčim, bio sam u kondiciji, do iznemoglosti mi trču da ostane sam i bio sam vrlo meku ruku, jedna ako ostane sam, iskoče, ostane sam, ili polaganje, imali smo ekipu i možda se izavršiti. i jedan sad je on monah u manastiru Žutomislić, Miro Rašević, I maća, bio je Mila, ovaj, bio je Grujičić, Miro koji je bio 2-0-1, on je bio centar. Dakle, Miro igra centra i Grujičić i Maca, onda je bila drugi po visini su bili Bukvić, Jovan i Igor Jadrijević, a onda smo bili ja, Butuli, još neki niži, pa bi uvijek jedan niži, srednji i visoki. I sviđa ćemo završiti, uvijek kad pucaš gledaš da neko od tvojih centara, kad igraš 3 na 3, jer ako izgubiš loptu, on mora položit će izgubio si, da ćeš protiv neku koš i jednom puca maca, on je visok 1,90 gru, mi je ispod koša gru, čič, 2 metra. Ja govorim, pucaj maca ja sa pod koša, je on pao, kao da sam ja sa bolim <laughs> Ali bi pa slučaj jutro, ga prema ja oh, Dakle, bilo je tih i komičnih stvari, ali bi ljeto, ta su ljeta bila takva da vi, recimo, istovarao bi do dva, u, radio sa tu na istovaru kamiona, kući u tri ruča, to tri do, do sedam, osam, se, do šest se kupate na rijeci i onda u šest igrate košarke do devet. To je jedan ovaj dan karakterističan dan. Jeste, u to vrijeme nije bilo ni telefona, ni ničega. Onda malo uveče dođete i stuširate, znači, prošetate kroz grad. tad se je dosta onako šetalo. Na, na i, muziku i na šetu. Jeste, bila se baš lijepa i srećna vremena, posaratna, ali imali su neku svoj stil i šarm. Zanimljivo ovaj detalj, stvarno nisam znao za basket, pa onda... A, to, to, je bilo na poligonu, sad se gore prave zgrade, to tu smo igrali kao fizičko, imali iz gimnazije, to je odmah iz školskog centra, bio jedan poligon, Austrugarski gdje se obučavala vojska dio sjevernog logora. I tu su bili koševi i golovi. Bilo je nezgodno ako padnete loš asfalt dosta pjeska, odmah bih ruke ako se polomite. Ali košarke je bilo na dva koša, to je tri ekipe koji izgubi ispada. I onda je to bilo, Miro je bio, dakle ja bi bio uvijek bi bio, pa, nije, sami sebi sudi. To da bi neka bilo i tenzija, ako se lomi na jedan naš, igra se do 11. Onda bi Miro je bio onako smiren, ako je bilo previše tenzija, on stavi na očare i ode. Da, da, gotovo. Tad se dobije nadmak zvečarka. To, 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 znači to je baš ovako novina za koju ja, recimo da se poznajemo pa onda dosta ovih priča sam znao, dosta ih iniciram, Ovo, o, ova je ovaj novina i za mene. Uh, mislim da je i, i gledavcima da će biti zanimljivo, tako da ja ih pozivam. sreće da... vama u radu i hvala na podučite. Dakle, ti ćeš nam, ti ćeš nam dakle video i Absolutno. pozvati ljude da zaprate što mi sad pozivamo da ovaj, zaprate, da lajkuju, da komentarišu, predlažu i sve ostalo što nam može pomoći da napravimo uh, bolji, bolji sadržaj u budućnosti. Doviđenja.